Općina Medulin nakon jučerašnjeg sastanka s članovima mjesnih odbora sa svog područja usvojila je zaključak o zatvaranju Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun, kojeg će uputiti svim relevantnim državnim i lokalnim instancama, tvrtki Kaštijun i vlasniku Županijskog centra za gospodarenje otpadom. Takav je zaključak usvojen nakon izlaganja novog člana nadzornog odbora tvrtke Kaštijun Bojana Blagonića, stanovnika Vinkurana, koji je ujedno i predsjednik građanske inicijative Čist zrak, duga ljubav, koji je u svom izlaganju istaknuo da je rad Županijskog centra Kaštijun i dalje problematičan, te da unatoč dodatnim ulaganjima i obećanjima do poboljšanja rada centra nije došlo, jer se smrad i dalje širi. Jednoglasno uz aklamaciju i odobravanje da se traži zatvaranje Županijskog centra za gospodarenje otpadom dok se ne steknu uvjeti za njegovo normalno funkcioniranje po mogućnosti i trajno. Dakle, zaključak je da sustav gospodarenja otpadom ne funkcionira na području Istarske županije, da se biokomponenta koja se odlaže na Kaštijun apsolutno ne kontrolira, da se dovozi u prevelikim količinama i što je najveći uzrok smrada. Drugi razlog je jednostavno centar ne funkcionira sukladno okolišnoj dozvoli, tako da jednostavno zbog i gomilanja SRF-a koji se dalje dešava, jednostavno nismo imali drugog izbora nego zatražiti zatvaranje centra uz pokretanje određenih tužbi koje će isto uslijediti nakon toga. Zaključak će biti upućen svim relevantnim čimbenicima, a to su tvrtka Kaštijun, Istarska županija, grad Pula kao vlasnik centra, resorno ministarstvo i vlada. Također zaključak će biti upućen na usvajanje i Medulinskom općinskom vijeću koje će se sastati tijekom idućih mjesec dana. Očekujemo borbu Davida i Golijata, ali ne odustajemo.